U ovo vrijeme, iako nisu poklade, uobičajeno je govoriti o maskama. No sudionici ekološke akcije Čišćenje bez granica u provedbi svog plemenitog cilja ovdje u Savudriji već se godinama koriste nekim drugim maskama, onim ronilačkim. Evo ovdje danas se provodi već 5. po redu ekološka akcija Čišćenje bez granica u suradnji sa hrvatskim i slovenskim roniocima, a sve u cilju ukazivanja na globalni problem onečišćenja podmorja te podizanja razine svijesti djece i mladih da se i u buduće uključuju u ovakve ekološke i edukativne programe. Prošli godine održavanja akcije Granica Piranskog zaljeva i Savudrijske vale, koja se pod morem i ne razaznaje, nije priječila timski rad hrvatskih i slovenskih ronilaca. Ove godine učinio je to koronavirus, no ovdje se i tome stalo na kraj. Nije bila moguća zajednička akcija da hrvatski i slovenski ronioci rone na istim lokacijama. Ove godine hrvatski ronioci rone u kampu Veli Ože u luci Savudrija. Istovremeno ronioci u luci Piran su započeli sa slovenske strane sa izvlačenjem otpada iz mora. Trodnevno ronilačko okupljanje u kampu Veli Ože, promocija ronjenja i ronilački klub HRV i Nemo Adriatic proveli su uz odgovarajuće epidemiološke mjere. Znamo da je najvažnija mjera upravo nošenje maske. Dezinfekciju ruku su osigurali kako na ulazu u kamp, tako i ovdje. Distanca, vidite, na otvaranju bila 1,5 m, iako je otvoreni prostor. Dakle, dali su si maksimalni trud da ispoštuju sve preporuke Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, odnosno nacionalnog stožera. Što je bilo itekako važno jer u akciji je samo s hrvatske strane sudjelovalo gotovo 200 ronilaca. Ovdje je prisutno preko 20 ronilačkih klubova iz čitave Hrvatske. Evo da neke pobrojimo: iz Slavonskog Broda, Marsonija, Vukovar, Osijek, Čakovec, dosta je vatrogasnih postrojbi, a posebno bi naglasio interventnu državnu ekipu civilne zaštite. Svi naši ronioci su aktivni sudionici državne intervencijske postrojbe civilne zaštite, tako da mi djelujemo u potpunosti promotivno i preventivno u svim ovim područjima. Ja sam profesionalni vatrogasac u službi, rado sudjelujemo u tim akcijama kao civilna zaštita, da ljudi znaju da smo uz njih uvijek. Cilj ove akcije u samoj luci je, pošto je zabranjeno ronjenje u lukama, uz posebno odobrenja i dozvole koje smo dobili, čistiti upravo ta područja luke i pristaništa. Nešto smo naišli na tapisone, nešto plastike što najvjerojatnije sa ribarice ili varke baci u more, ali možemo reći da je relativno čisto u odnosu na one prošle godine prije ove epidemije. Automobilske gume, žice, plastike, boce, limenke, uglavnom svega i svačega je bilo. Pa evo, mi smo iz Vukovara došli na poziv za na ekološku akciju. Malo je daleki put, ali eto, dragi volji smo se odazvali. Vidljivost je dosta loša, ali uspjeli smo, nažalost, izvući dosta otpada. Vidljivo je, još uvijek ima otpada, ali nije moguće danas niti sve izvući, tako da vjerujem da će biti potrebno još ovakvih ekoakcija. Upravo kako bi se u buduće osigurala ekološka svijest mladih, u projekt su uključena i djeca. U sklopu dječje ekopatrole održane u sigurnosti kristalno bistrog plitkog zaljeva kampa Veli Ože. Djeca su također dala vrlo vrijedan i veliki doprinos ovoj akciji i oni sudjeluju u čišćenju podmorja, dakle zajedno sa roniocima, odnosno pod stručnim vodstvom instruktora ronjenja, pomažu u čišćenju Jadranskog podmorja i trenutno ovdje s nama sudjeluje aktivno više od 20 djece. Super je bilo pod vodom, ronio sam s bocom i uživo sam. Imaš takzvani oktopus na koji dobivaš zrak, kroz njega dišeš i imaš kao džojstik koji napuhava tvoj prsluk i ispuhava i tako ideš gore dole. Ronim tako negdje oko mjesec dana i stvarno je jako lijepo osjećaj pod vodom i zanimljivo je jako. Sa stanjem u moru iz prve ruke imali su se priliku upoznati, prionuti poslu i oni koji o njegovoj sudbini i odlučuju. Budući da se nalazimo u ovom dječjem kampu ovdje, da je kvaliteta okoliša itekako zadovoljavajuća na ovom području, što znači da se naši najmlađi prijatelji, naša djeca i mladi itekako puno više brinu za stanje morskog okoliša nego što su to odrasli ljudi.
ovakve akcije čišćenja podmorja najbolji su mogući način kako očuvati čist okoliš, odnosno čisto hrvatsko podmorje i zapravo najbolji mogući način da shvatimo koliko je važno da ni na koji način ne sudjelujemo u prljanju tog istog našeg podmorja. Na sreću, ova ekološka akcija pridonijela je da su to mnogi već i zapamtili, a napredak ispod mora već je vidljiv. Primjećujem po čišćenju podmorja iz godine u godinu da su ljudi malo više ekološki osviješteni, sve je manje otpada, koliko sam ja mogla primijetiti. Drago mi je što sam ovdje i nadam se da će i u buduće ovakve eko akcije biti aktualne. Hvale vrijedne su u svakom slučaju. Interes i briga mladih daju nam nadu da će se i u buduće briga za okoliš kao i akcija Čišćenje bez granica unatoč nekim novim izazovima nastaviti.